Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli u matematiku za sedmi razred, u još jednu lekciju u kojoj ćemo zbrajati i oduzimati racionalne brojeve. Na kraju ove lekcije moći ćete zbrajati i oduzimati racionalnim brojevima zadanim u različitim zapisima. Na prošloj video lekciji ponovili smo kako zbrajamo i oduzimamo cijele brojeve te kako zbrajamo i oduzimamo razlomke, a kako bismo bili što uspješniji pri računanju, na samom početku današnje lekcije ponovit ćemo kako zbrajamo i oduzimamo decimalne brojeve. Također je potrebno dati i nekoliko uputa za rad. Dakle, potrebno je pažljivo slušati i po potrebi zaustaviti video kako biste shvatili dane primjere te dobro riješili zadane zadatke. Svoje zadatke trebate riješiti i provjeriti svoja rješenja kao i svoje postupke računanja koje ćete imati na poveznici koja se nalazi na kraju današnje video lekcije. Ponovimo dakle kako smo zbrajali i oduzimali decimalne brojeve. Dva decimalna broja zbrajali smo na način da smo pribrojnike potpisivali jedan ispod drugoga, tako da nam se decimalna točka pribrojnika nalaze jedna ispod druge. Također znamo da smo, ukoliko nam je to bilo potrebno, i za zadnje decimale mogli dopisati nula koliko smo željeli. Znači, i za trojke u prvom pribrojniku kao decimalu stotinki možemo dopisati nulu. Sada brojeve zbrajamo kao i prirodne brojeve, s tim da decimalnu točku u svom zbroju stavljamo ispod decimalne točke pribrojnika. Dobiveno rješenje je 32,12. Slično smo i oduzimali decimalne brojeve, s tim da ovdje moramo voditi računa da od prirodnog broja oduzimamo decimalni broj. Znamo da je broj 38 možemo zapisati kao decimalni broj, kojem ćemo decimalnu točku staviti iza znamenke jedinica i potpisati brojeve na isti način, dopisati nula koliko nam je potrebno. Brojeve oduzimamo kao i prirodne, a decimalnu točku stavljamo na mjesto ispod decimalnih točaka našeg umanjenika i umanjitelja. Pogledajmo u prvom primjeru kako zbrojiti dva racionalna broja zadana u decimalnom zapisu. Kao prvo uočimo da zbrajamo dva racionalna broja različitih predznaka. Znači, naš rezultat će imati predznak jednak predznaku pribrojnika veće apsolutne vrijednosti, a to je minus 2,4. Zatim ćemo od veće apsolutne vrijednosti oduzeti manju, dobiti 1,7, pa je naše konačno rješenje minus 1,7. U B primjeru ćemo se prvo riješiti ove zagrade na način da zagradu i znak plus ispustimo, a broj u zagradi prepišemo. Sada imamo zbroj dva broja, minus 32,7 te minus 3,41. Dakle, zbrajamo dva broja istih predznaka, oni su negativni, pa će i naš zbroj biti negativan, a apsolutne vrijednosti ovih brojeva ćemo zbrojiti i dobit ćemo da je naše konačno rješenje jednako minus 36,11. U C primjeru također zbrajamo dva broja različitih predznaka, već u apsolutnu vrijednost ima broj 145. Dakle, naše rješenje će biti negativno, a od pribrojnika veće apsolutne vrijednosti oduzet ćemo pribrojnik manje apsolutne vrijednosti i dobiti da je naše konačno rješenje minus 121,3. U D primjeru ćemo se također prvo riješiti zagrade, nakon toga ćemo uočiti da zbrajamo dva broja različitih predznaka. Znači, trebamo odrediti predznak broja veće apsolutne vrijednosti. Dakle, i jedan i drugi broj imaju 4 cijela. U prvom pribrojniku imamo 3, a u drugom pribrojniku 5. Znači, pribrojnik veće apsolutne vrijednosti je drugi pribrojnik. Znači, naše rješenje će biti pozitivno,
a od pribranika veće apsolutne vrijednosti ćemo oduzeti pribranik manje apsolutne vrijednosti i dobit ćemo da je to 0,133 tisućinke. Sada na isti način izračunajte ove zadatke, dakle ova četiri zadatka. Dakle, pauzirajte video, pa kada budete gotovi sa svojim računom, nastavite s pregledavanjem videa. Ukoliko ste gotovi, možete krenuti dalje. Ponovimo sada, ukoliko imamo dva broja zadana u različitim zapisima, kako to računamo? Dakle, trebamo ih pretvoriti u isti zapis, ili u decimalne brojeve, ili u razlomke. Pa krenimo. Dakle, 1,3 četvrtine je zapisano u decimalnom zapisu 1, i pogledajmo koliko. 3 četvrtine u decimalni zapis pretvaramo na način ili da 3 podijelimo sa 4 ili da ukoliko možemo, a u ovom slučaju možemo, svoj razlomak proširimo do najmanje dekadske jedinice i dobivamo da je to 0,75 stotinki. Zajedno sa ovih 1, znači imat ćemo da od 2,5 desetinki trebamo oduzeti 1,75 stotinki i dobit ćemo da je to 0,75 stotinki. Slično, ovaj zadatak smo mogli izračunati i na način da broj 2,5 desetinke zapišemo u obliku razlomka. Pa prisjetimo se kako to radimo. Dakle, 2,5 desetinke je 25 desetina, što možemo pokratiti i dobit ćemo 5 polovina. Sada od 5 polovina trebamo oduzeti 7 četvrtina, svoje razlomke svodimo na zajednički nazivnik i dobijemo da je konačno rješenje 3 četvrtine. U sljedećem primjeru pogledajmo, dakle, hoćemo li brojeve pretvarati u decimalni zapis ili ćemo računati razlomcima. Dakle, možemo drugi pribranik pretvoriti u decimalni zapis. Znamo da 3 desetine pišemo kao decimalni broj koji je jednak 0,3 desetinki. Zbrajamo sada dva broja različitih predznaka, već u apsolutnu vrijednost ima prvi pribranik, pa je naš zbroj negativan, a od 0,5 desetinki, kada oduzmemo 0,2 desetinke, 0,3 desetinke, dobit ćemo 0,2 desetinke. Naravno, pitanje je jesmo li ovaj zadatak mogli izračunati i na način da pretvorimo prvi decimalni broj u razlomak. Jesmo. Pogledajmo sada primjer pod B. Ukoliko želimo razlomak također pretvoriti u decimalni zapis, znači 10 moramo podijeliti sa 3 i vidimo da dobivamo decimalan broj koji nije konačan. Dakle, ukoliko bismo računali s ovim decimalnim brojem, dobit ćemo približno rješenje. Dakle, u primjeru pod A mogli smo računati i decimalnim brojevima i razlomcima, a u primjeru pod B to ne bi bilo dobro. Iz tog razloga pretvorimo svoj decimalni broj u razlomak. Znamo da je to 5 desetina koje kada pokratimo dobijemo jednu polovinu. Svoj razlomak zapišimo u standardnom zapisu i svedimo razlomke na zajednički nazivnik, proširimo ih do zajedničkog nazivnika i svoje konačno rješenje pretvorimo još u mješoviti broj. Evo još jednog zadatka za vas. U njemu trebate procijeniti hoće li decimalio ili razlomio prije riješiti zadatke. Zadatke trebate riješiti na oba načina, a nakon toga provjeriti je li vaša procjena bila dobra. Dakle, pogledajmo u A zadatku što bi trebalo raditi. Dakle, razlomeo je dječak koji više voli računati razlomcima i svaki decimalni broj želi zapisati u obliku razlomka. Pa 1,75 stotinki zapisuje kao 1,3 četvrtine i računa razlomcima. A decimalio je dječak koji više voli računati decimalnim brojevima, pa oba dva razlomka iz A zadatka želi zapisati u decimalnom zapisu. Dakle, 2/5 on pretvara u decimalni zapis i dobiva 0,4 desetinke,
a razlomak 4 trećine pretvara u decimalni zapis i dobiva približnu vrijednost 1,3 desetinke. Dakle, u A zadatku decimalio će imati približnu vrijednost svog rješenja, a razlomeo točnu vrijednost, pa iz toga razloga je bolje računati razlomcima. Na isti način riješite ostale zadatke, dakle prvo procijenite, a zatim riješite sve ostale zadatke. U ovom trenutku video treba pauzirati, kad ste gotovi možete nastaviti s preslušavanjem videa. Pogledajmo sada zadani izraz kojeg želimo izračunati u ovom našem novom primjeru. Dakle, imamo i brojeve zapisane u decimalnom zapisu, a i razlomke. Pitanje je hoćemo li pretvarati iz jednog oblika u drugi ili iz drugoga u prvi. Pogledajmo sada ipak prije samog računanja naše brojeve zapisane u decimalnom zapisu. Ukoliko njih zbrojimo, vidimo da ćemo dobiti 3 cijela. Drugim riječima, naša je procjena bila dobra da nećemo pretvarati niti brojeve iz decimalnog zapisa u razlomke niti obratno, iz razloga jer na ovakav način naš račun se već u prvom koraku bitno pojednostavljuje. Također, ukoliko 5 cijelih i 1 polovinu zapišemo u obliku zbroja, vidimo sada da možemo zbrojiti cjelobrojne dijelove, da naše razlomke možemo zapisati kao razlomke jednakih nazivnika, te ukoliko od 2/4 oduzmemo 1/4, da dobivamo 8,1/4. Također, u B primjeru pogledajmo naše razlomke. Dakle, ideja bi mogla biti da prvo zbrojimo razlomke iz prve zagrade, zatim razlomke iz druge zagrade, a zatim od prvog dobivenog izraza oduzmemo drugi. Naravno, naći najmanji zajednički nazivnik zadanih nazivnika, dakle nazivnika 6, 7 i 8, nije možda prejednostavno, pa pogledajmo jesmo li i bismo li mogli drugačije jednostavnije. Možda je bolje, jer i u prvoj i u drugoj zagradi imamo šestine, sedmine i osmine, riješite se zagrada. Znači, prvu zagradu ćemo prepisati, a brojevima iz druge zagrade ćemo promijeniti predznake. Sada možemo zbrajati šestine sa šestinama, pa ćemo dobiti 1 cijelo, sedmine sa sedminama, pa ćemo dobiti plus 4 sedmine, te osmine sa osminama, pa ćemo dobiti minus 4 osmine, što možemo pokaratiti i dobiti minus 1/2. Zadane razlomke ćemo svesti na zajednički nazivnik i dobit ćemo svoje konačno rješenje od 1,1/14. U trećem zadatku pogledajte kako na što jednostavniji način izračunati zadatke koje imate. Dakle, opet je vrijeme da pauzirate video, riješite zadatke, a nakon toga nastavite s preslušavanjem ovoga videa. Pogledajmo u sljedećem primjeru kako razlici brojeva minus 17,45 stotinki i minus 19,22 stotinke oduzeti broj 3,77 stotinki. Dakle, zapišimo prvo što je razlika prva dva broja. Dakle, prvi broj minus drugi broj. A nakon toga od te svoje razlike, dakle od dobivenog izraza, želimo oduzeti broj 3,77 stotinki. Dakle, prvo ćemo se riješiti ove prve zagrade, a nakon toga ćemo se riješiti velike zagrade ili izračunati ovaj zbroj u zagradi i na kraju zbrojiti ova dva broja i dobiti rješenje minus 2. I evo još jednog zadatka za vas. U njemu trebate vidjeti za koliko se promijeni razlika brojeva 3,45 stotinki i minus 2,54 stotinke ako se umanjitelj uveća za minus 7,5 stotinki, a umanjenik smanji za 2,2 stotinke. Dakle, u ovom trenutku potrebno je zaustaviti video,
riješiti zadatak, a kada ste gotovi možete nastaviti dalje. Ukoliko ste zadatak riješili, provjerimo sada je li vaše rješenje bilo dobro. Dakle, što znači izračunati razliku, zapisati razliku naših dvaju zadanih brojeva. Znači, to je prvi broj umanjeno za drugi broj. Dakle, prva razlika izgleda ovako. U novoj razlici se kaže da se umanjitelj uveća, dakle drugi broj, za minus 7,5, a umanjenik se smanji za 2,2 desetinke. Dakle, ovo bi bila naša nova razlika. Pa pogledajmo sada što ćemo dobiti ukoliko od nove razlike oduzmemo staru. Dobit ćemo jedan ovakav izraz gdje bismo mogli računati prvo. Dakle, izraz oslobađat se unutarnje zagrada, izraz u srednjoj zagradi i tako redom. Ali vidimo da nam se na dosta mjesta ponavljaju ova prva dva broja, pa idemo se redom rješavati zagrada. Dakle, prvo unutarnjih, zatim srednjih i na kraju uglate zagrade. Vidimo uistinu da u zadatku imamo suprotne brojeve 3,45 i minus 3,45, te pozitivan i negativan broj čija apsolutna vrijednost 2,54. Preostala su nam dva broja koja kada zbrojimo dobijemo rješenje od 5,3. Kako smo od nove razlike oduzimali staru, vidimo da se nova razlika uvećala za 5,3 desetinke. Pitanje je jesmo li zadatak možda mogli izračunati i na nešto jednostavniji način. Pa zapravo jesmo. Što to znači? Dakle, da se umanjitelj uveća za minus 7,5%, a umanjenik smanji, za minus 7,5 desetinke, a umanjenik smanji za 2,2 desetinke. To znači da će se nova razlika umanjiti za 2,2 desetinke, te također uvećati za minus 7,5 desetinke. Drugim riječima, nova razlika će se u odnosu na staru razliku promijeniti za razliku ovih dvaju brojeva, što upravo daje 5,3 desetinke. Evo. Ukoliko ste gotovi, možete sada ponovo zaustaviti ovaj video nakon što na sljedećoj poveznici ili danom QR kodu otvorite dokument gdje se nalaze rješenja prva tri zadatka. Dakle, možete provjeriti svoja rješenja i svoje postupke pri radu. Nakon što ste gotovi, možete nastaviti s preslušavanjem ovoga videa. Stigli smo i do zadnjeg slajda danas, vaše zadnje aktivnosti. Dakle, na sljedećoj poveznici ili na QR kodu vas očekuje provjera usvojenosti današnjeg gradiva. Nadam se da ćete biti uspješni, sretno i lijep pozdrav do jednog sljedećeg sata.